Zapisi iz Valpovštine i Miholjštine. Projekt Šegradski zapisi. Naselja prožeta razbojništvo. Rano novovjekovno stanovništvo Valpovštine i Miholjštine, odnosno stanovništvo 17. i 18. stoljeća, nije samo živjelo s prednostima i nedostacima mnogobrojnih šumskih područja, poplava i rijeka, nego i sa sve raširenijim razbojništvom. Razbojništvo je fenomen koji se javlja u manje dostupnim prostorima diljem Slavonije, Baranje i Srijema, pa tako i na prostoru Valpovačkog vlastelinstva od Čađavice preko Kapelne i Kućanaca pa sve do Koške, Bizovca i Budimaca. To je prostor u kojemu je bila dominantna šuma koja je postupno nestajala od 18. stoljeća razvojem šumarstva, koliko god to čudno zvučalo. Također je to bio i prostor koji je postao plodno tlo za razbojnike zbog mnogobrojnih poplava od strane Vučice i njezinih pritoka i kanala. Dodatni je poticaj dala i činjenica da su sva važnija naselja, to jest središta 18-stoljetne Valpovštine i Miholjštine, bila smještena sjeverno od Vučice, odnosno u međuriječju Karašice i Drave, Petrijevci, Valpovo i Šokac-Miholjac. Između njih je išao i kopneni pravac, gospodarska žila Kucavica koju su čuvali mnogobrojni vlastelinski panduri, pa su se dodatno zanemarivali putovi između Kapelne, Šljivoševaca, Koške, Bizovca i Brođanac. Još kada uzmemo u obzir sve učestalije povećanje poreznih opterećenja, možemo zaokružiti uzroke razvoja razbojništva u sjeverozapadnim, južnim i jugozapadnim dijelovima Prandauovskog vlastelinstva. Budući da prema povijesnim izvorima imamo mnogobrojne zapise vezane uz razbojnike, izdvojit ćemo samo one zanimljivije. Tako je recimo jedan od često spominjanih razbojnika, Stojko, sa svojom družinom upao, kao što je često radio, u jedno od jugozapadnijih naselja Valpovštine, Habjanovce. Njih je sedmero otelo 5 seljaka i nekoliko konja, za koje su tražili 100 forinti. U spomenutog Stojka, poimence se početkom 1730. godina spominju i razbojnici koji su dolazili iz Čađavice i okolnih naselja, a to su Živko, Stipan, Tomica, Vinko, Mijo i Mato. Koliko su bili uigrani, dovoljno govori podatak da su tijekom jedne od svojih pljački otišli se čak skrivati u zaštićenije sjeveroistočne dijelove između Karašice i Drave u šumu Lipovac. U istu onu šumu koja je progutala 17-stoljetno Karaševo i Petrijevce. Zbog boljih zbjegova otišli su dalje na sjever u Baranju, da bi se nakon nekoliko mjeseci vratili u svoje zbjegove u južnim dijelovima Valpovačkog vlastelinstva. Dok je ekipa iz Čađavice i okolice djelovala 1720. godina, razbojnici su iz Kapelne djelovali već 1720. Oni su se iz karašičkih močvara spuštali u močvare rijeke Vučice i tako djelovali prema Koški i Bizocu, sve dok nije vlastelinska uprava odlučila djelovati uz pomoć vojske, čije je regionalno središte bilo u Osijeku. Oni su zajedničkim snagama srušili i spalili Kapelnu 1725. i time zaustavili razbojništvo na nekoliko godina. Također su tim činom omogućili i podizanje jednog od prvih ušorenih naselja, Kapelnu, iz 1730, o čemu će biti više riječi u kasnijim epizodama. Koliko su razbojnici poticali i pomagali svakodnevne migracije, koliko god to smiješno zvučalo, imamo primjer iz sredine 1730. godine. Razbojnička skupina od 30 ljudi se isto, kao ona iz Petrijevačke šume Lipovac, osjetila spremna pa je opljačkala nekoliko petrijevačkih obitelji. Potom se pokrenula potjera od strane uprave koja je trajala nekoliko mjeseci, kroz šume oko Bizovca, Koške pa sve do Podgorača i rijeke Vuke. Za razliku od opisanih akcija i razbojnika, imamo jedan primjer nesretne sudbine za razbojnika pod imenom Petar Skorica. On je nakon uzrokovanja požara uhvaćen i obješen kod mlina zbog svakodnevne velike koncentracije stanovništva. To je bila i svojevrsna opomena drugim razbojnicima i mogućim budućim razbojnicima, jer je većina tih razbojnika dolazila iz obitelji poljoprivrednika koje život nije mazio, a niti potrebe baruna i njegovog vlastelinstva.